Sezona je krenula. Pšenica je na početku vladanja i pitate se koja je formula uspjeha u zaštiti pšenice. Duet Turbo, nova formula za turbo zaštitu. Na koje bolesti obratiti pažnju. U ovoj fazi najčešće se javljaju septorija, hrđa i pepelnica. Duet Turbo je kompletno rješenje za sve bolesti lista. Mogu li ga miješati s herbicidom? Duet Turbo se lako miješa s drugim sredstvima za zaštitu bilja. Radi li kada je hladno? Što ako nakon prskanja padne kiša? Duet Turbo djeluje pri temperaturama nižim od 13 stupnjeva, a kiša ga ne ispire već 15 minuta nakon tretmana. Može li kvalitetna zaštita biti povoljna? Duet Turbo je efikasan, ali i cjenovno povoljan fungicid. To je temelj za stabilne i visoke prinose. BASF. Rješenja za poljoprivredu.